Na zelenoj pijaci iz Kadarlija asortiman i ponuda paprike primetno je bolji, dok je slabija bila ponuda poranije brokolija i karfiola. Uprkos dobroj ponudi paradajza cena je bila viša u odnosu na prethodni period, a skuplja je bila i boranija. Evidentiran je pad cene kod praziluka. Ponuda povrća varirala je od proizvoda do proizvoda i bila je prosečna do dobra na zelenoj pijaci u Loznici. Evidentiran je pad cene krastavca salatara, krastavca kornišona, paprike ljute, patliđana i peršuna lišćara, a rast cene blitve, boranije, dinje, krompira, crnog luka i rena. Dobra je bila ponuda povrća na zelenoj pijaci u Čačku. Cena krompira varirala je od 50 do 60 dinara po kilogramu, a boranije od 250 do 300 dinara po kilogramu. Paprika se protekle sedmice mogla pazariti po ceni od 100 do 140 dinara po kilogramu, a paradajz, krastavac i šargarepa po ceni od 90 do 100 dinara po kilogramu, krastavac kornišon po 100 dinara po kilogramu. Primetno je slabija bila ponuda boranije, brokolija, karfiola i spanaća na Kvantaškoj pijaci u Beogradu, dok je ponuda ostalih proizvoda bila na prošlonedeljnom nivou. Skuplji su bili boranija, krastavac, šampinjoni, spanać i tikvica, dok su jeftiniji bili karfiol, kupus, lubenica, crni luk, crvena paprika, praziluk i zelena salata. Na Kvantašu u Leskovcu bili su jeftiniji kupus i paprika ljuta, a skuplji beli luk i paškanac. Cene ostalih proizvoda zadržale su prošlonedeljni nivo.